Kada sam ja bio kandidat za predsjednika stranke, da li se sjećate koliko je tadašnje vodstvo stranke organiziralo sučeljavanja? Jel se iko sjeća? Ja se sjećam jer sam sudjelovao na njima, niti jedna. Mi smo organizirali dva sučeljavanja. Omogućeno je svim kandidatkinjama i kandidatima da pod jednakim uvjetima obilaze Hrvatsku, a ostalo sve, gledajte, kampanja je, svatko bira način na koji će privući glasove i obratiti se onima na koje je cilja. Ima... Ja ću sutra glasati, ovdje u podne, ali kao što nisam do sada govorio o tome za koga ću, tako neću niti sada. Glasat ću i za druga tijela, da se razumijemo. I naravno da imam ljude koje smatram da zaslužuju moj glas. Dobro, što je s vašom političkom budućnošću? Niste se kandidirali? Nisam. Stranačku visoku funkciju, ostajete običan član SDP-a, imate neke... Pa, gledajte, kad ste zastupnik u Saboru, onda reći da je netko običan član nije baš fair i pošteno prema drugim članovima. Ali moja politička budućnost će ovisiti između ostalog o razgovoru kojeg ću voditi sa novom predsjednicom i predsjednikom, da vidim gdje me moja stranka želi. Saborski klub, prepuštate vaše nasljednike i nasljednici? To je odluka koju će donijeti novo vodstvo stranke. Je li vama lak bilo što je to previše? Jedan velik dio mene, jednom velikom dijelu mene je žao što će nova predsjednica ili predsjednik imati neke stvari koje ja nisam imao kad sam preuzeo stranku. Naprimjer, nisam imao punu blagajnu. S druge strane, drago mi je što nova predsjednica ili predsjednik neće imati hrpu dugova i neplaćenih računa koje treba podmiriti, a da ne govorim o brojnim drugim stvarima. Dakle, zavidim osobi koja će biti izabrana. S druge strane, ako se kandidiraš i budeš izabran na ovakvu poziciju, to si htio. I teško je reći sad je dosta, mora neko drugi preuzeti. Ali realnost je da u životu, a pogotovo na ovom poslu, treba znati kada je vrijeme da se štafeta preda.